Znači, prvi smo došli na trg i od svih dobivamo zapravo iste reakcije. Naš stožer nije spavao čitavu noć, odmah ću vam to reći. Mi smo, kako se kaže, malo dobrih ljudi, volontera, svi rade bez naknade. I čitavu noć su pakirali, slali su materijale po cijeloj Hrvatskoj. I danas sam ponosna da mogu reći da smo uspjeli se organizirati i da ćemo biti prisutni u većini gradova u Hrvatskoj. Za nekoga tko nema stranačku logistiku, to je doista veliki uspjeh. Kako ide prikupljanje potpisa, kakav je odaziv? Odaziv je odličan, ugodno smo iznenađeni i ono što mi se cijelo vrijeme događa je isto. Svi govore, vi ste u ovoj kampanji najbolji kandidat, ali bojte se mašinerije. Mašinerija je opasna, odradit će stranačka mašinerija. I moja poruka je svima ista. Nije Hrvatska klonula duhom, ljudi nisu mašine i nema te stranačke mašinerije koja može pobijediti hrvatski duh. Vrijeme je da ih svi zajedno na ovim izborima iznenadi. Kako ste organizirali prikupljanje potpisa bez takve stranačke? Sa malo dobrih ljudi, sa ljudima koji nisu dobili nagradu, koji ne spavaju, a koji su toliko motivirani da promijenimo ovaj status quo, da su čitavu noć i danas i jučer i prekjučer organizirali sve ovo po Hrvatskoj i pakirali. I ja sam to sve radila s njima. Ja nisam spremala svoje pompozne govore, nisam surađivala sa PR stručnjacima, nego sam morala fizički raditi. Jer kako bismo inače ovo sve omogućili da pošaljemo naš materijal i organiziramo štandove po cijelom. Vjerujete li da će to biti dovoljno? Nismo klonuli duhom. Moja poruka je optimistična. Ne možemo se dovesti u situaciju da vam netko kaže vi jeste bolji kandidat, ali postoji stranačka mašinerija koja će nekoga prošvercati u drugi krug. Hrvatska nije klonula duhom. Mi smo izašli na cestu, borimo se i ima puno ljudi koji vjeruju i koji se bore s nama.